Uspješan projekt za udrugu slijepih 3P. Šoltani obaraju turističke rekorde. Operom Toska večera započinje 69. Splitsko ljeto. Poštovani gledatelji, lijepo pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Jednom riječju, ne ponovilo se kad su požari u pitanju. Prvi veliki požar tokom ljetne sezone jučer je zahvatio, kao što svi znamo, područje Grebaštice uz Primošten i područje Zaleđa, te uz pomoć vatrogasnih snaga tijekom noći iz četvrtka na petak stavljen pod kontrolu. Prema dosadašnjim podacima, u požaru izgorjelo 600 hektara površine, uglavnom borove šume, maslinika, niskog raslinja i makije. Ljudskih žrtava na svu sreću nije bilo. Materijalna šteta uzrokovana je na nekoliko automobila i kuća. Iako opasnosti više nema, vatrogasci, policija su i dalje na terenu. Mi nastavljamo s vijestima i županije. U prostorijama Županijske udruge slijepih u Splitu održana je konferencija povodom završne faze, odnosno druge faze, projekta 3-5, pratiteljice, pomožnice, prijateljice. Projekt omogućava zapošljavanje 15 zapošljivih žena s područja Splitsko-dalmatinske županije, čime se povećava stopa zaposlenosti žena te umanjuje rizik od siromaštva. Žene koje su nazočile u drugoj fazi projekta nadaju se da će i treća doći na red uskoro. Županijska udruga Slijepi Split u svojim prostorijama s udruge održala je završnu konferenciju druge faze projekta 3P, prijateljice, pomoćnice, prijateljice. Cilj projekta bio je povećanje zapošljivosti dugotrajnih nezaposlenih žena s nižom razinom obrazovanja uz povećanje kvalitete života slijepih i starijih osoba. Projekt je, da, moram reći, nažalost završen. Našim korisnicima je ovo jedan od najdražih i najvažnijih projekata zato što ih redovito jedan do dva puta tjedno netko obiđe, porazgovara s njima. Najavljena je i sljedeća faza ovog projekta koja bi trebala trajati na 3 godine, što je napokon jedna dobra vijest, jer zapravo ova faza od 6 mjeseci svima nam je jasno da je to jako kratak period, taman se navikneš, nestane ti. No međutim, najavljeno je da će ta faza biti raspisana u 6. mjesecu natječaja za udruge na koje se mi možemo prijaviti, no međutim, evo, nažalost, iz ne znamo kojeg razloga, natječaj još uvijek nije otvoren, a naravno što natječaj bude više kasnije, to znači da će toliko kasniti i provedba, što znači da će korisnici opet imati jednu jako dugu pauzu. Ništa ne možemo napraviti, osim se požaliti ovako medijski da se te službe koje pripremaju natječaje, da taj natječaj raspišu što prije, jer što oni prije raspišu natječaj i objave rezultate, prije će naši korisnici ponovo dobiti ovu uslugu. Ne, financirat će evropski fondovi iz nove runde evropskih fondova. Ovaj isto je financiran dobrim dijelom iz ostataka sredstava iz europskih fondova, ali je vlada, da, to je istina, vlada je uskočila sa dobrim sredstvima da bi što više udruga zapravo dobilo ovaj projekt. Jer je, kažem, ovaj projekt hvale vrijedan iz dva razloga, jer pomažemo starijim ljudima, osobama s invaliditetom, a jednako tako i zapošljavamo teško zapošljive žene. Ako uzmete primjer da smo samo mi uzeli 15 domaćica, sad kad pogledate na razini Hrvatske, općine, gradovi, udruge i tako dalje, znači tu su zaposlene sigurno tisuće i tisuće žena. Dolazak domaćica u domove korisnicima je značio da barem na nekoliko sati nisu sami. Imaju nekoga kome se mogu obratiti, zamoliti tu osobu da im otiđe do dućana ili ljekarne. Može, znači naše radno vrijeme je od 8 do 16. Opet ovisno o potrebi i željama naših korisnika. Nije nužno da je to od 8 do 4, ali eto, tako je službeno radno vrijeme. Pa evo, recimo, jedan utorak, odlazim kod korisnice, prvo je druženje i kava, jedno sat, sat i pol vremena. Njoj treba, recimo, konkretno živi sa bolesnim suprugom i sinom, jel, muška osoba od 40 godina koja nije baš za kućne, koja nije baš za kućne poslove, tako recimo kod te korisnice ja isključivo čistim. Znači, imamo po 6 korisnika i zapravo smo njima ispomoć u onim unutarnjim i vanjskim aktivnostima koje nisu u mogućnosti obavljati sami zbog svog hendikepa. Bilo da se radi, znači, o kuhanju, pospremanju, generalnom čišćenju, druženju, što im je možda najbitnije, a i onim vanjskim izlescima, do liječnika, zubara,
u šoping prošetat kava, jer oni to zbog hendikepa nisu u mogućnosti samostalno obaviti. Pa prvo volim taj neki socijalni aspekt rađanja, volim ovaj, sama se tako korisno osjećam pomažući drugima, smatram da me oplemenjuje, čini boljom osobom. 50 plus godina imat, ovaj, teže se zaposliti, teže je doći do bilo kakvih poslova, pogotovo u nekoj svojoj struci ako ćeš tražiti. Pokušala sam, javila se znači na prvi ovaj projekt i tih godinu dana mi se to stvarno jako svidilo i tako je onda išlo spontano i na drugi, a nadam se i sljedeći. Nažalost, ubrzani način života i brojne obveze ne ostavljaju dovoljno vremena članovima obitelji za kvalitetnu brigu o onim najpotrebitijima. Koliko putnika se očekuje ovog vikenda kroz splitsku trajektnu luku, kakve novosti nas očekuju po pitanju plovidbenih redova i koji otoci su najposjećeni, otkrila nam je voditeljica agencije Jadrolinije Jelena Ivulić. Na snazi je puni plovidbeni red kada je u pitanju trajektni prijevoz Jadrolinije. Linije prema Supetru uvijek su pod pritiskom, stoga se može očekivati dodatna linija. Voditeljica agencije Jadrolinija ističe kako su poprilično zadovoljni brojem putnika, te da broje povećanje uspoređivajući protekle godine. Pa evo, polako nam se puni, kao što vidite, i parking za Supetar. Očekujemo naravno ovaj klasični vikend u srpnju. Preko 68.000 putnika, preko 15.000 vozila očekujemo da će nam kroz ova tri dana proći kroz našu luku. Pa sad smo trenutno baš u onoj špici kada nam je na snazi puni plovidbeni red, znači 14 linija prema Supetru. Tu je uvijek naravno najveći pritisak, pa se očekuje i koja dodatna linija, ovisno o mogućnostima i slobodnim kapacitetima. To svakako očekujemo kao i svako ljeto, tako da evo, ovo je sad nekako ono pravo zakuhavanje kojeg očekujemo pojačani promet. Pa što se tiče, ono što se tiče broja putnika, mi smo jako zadovoljni, imamo tu nekako i povećanje jer su nam se u odnosu na protekli godina, pogotovo i prošle i ono što smo imali u koroni, vratili su nam se grupe sa autobusima, znači starijim našim gostima, bilo iz Poljske, bilo iz Slovenije, Češke, tako da nam je to malo i diglo prosjek. Proteklog vikenda nakon Ultra Euro festivala splitski turisti krenuli su i na naše otoke. Kao i svih ovih godina, po završetku Ultra u Splitu, oni nam se prebacuju na naše otoke, Hvar, Vis, Brač. Mi smo izuzetno zadovoljni. Preko 22.000 putnika nas smo imali samo u ponedjeljak. Naravno, tu su nam najviše bile opterećene linije prema Hvaru, naša komercijalna linija, ali tu zaista imamo i 8 katamaranskih linija prema Hvaru. Tu su nam trajektne linije prema Starigradu, 2 linije do Bola, 14 linija do Supetra. Vis nam je tu sa katamaranskom linijom i 3 trajektnom, tako da što se toga tiče, popunjenost je bila jako dobra. Pa apsolutno se tome nadamo, evo pogotovo sad i kroz srpanj, njegovu drugu polovicu, udarne vikende i naravno kolovoz, veselimo se i rujnu. Pa dosta nam ima putnika, imamo i povećanje u broju putnika, ovisno na nekim linijama u odnosu na prošlu godinu, tako da tu primjećujemo pogotovo obitelji koji idu sa svojim osobnim vozilima više nego putnike bez vozila. Pa ja bi tu prije svega istakla svibanj koji nam je zaista bio odličan, koji nam je na moment izgledao kao srpanj. Tako da za sada na nekim linijama smo i do 4% u plusu, negdje smo i do 2 linije u plusu, zavisi sve znači kako se usporedi sa kojom linijom. Starigrad Vis jako nam se dobro što se toga tiče drže, tako da evo, ne možemo, jako smo zadovoljni. Kada su otočne destinacije u pitanju, i dalje se ne mijenja, otok Hvar i Brač su ipak one koje naši turisti preferiraju. O kreditu grada Splita govore zvani i nezvani, ali u našem studiju govori struka. A to je docent Ekonomskog fakulteta, profesor Paško Burnač. Pa da čujemo što on kaže. Da, odmah treba napomenuti da taj iznos za koji se grad zadužio je trenutno 71 milijun eura. Tih 150, koja je vijest koja je bila prisutna u medijima, to se zapravo radi tek o mogućnosti da nakon ove prve tranše grad se zaduži za još 79, pa je to ukupno 150, ali je trenutno grad realizirao ili je pod potpisivanjem ugovora o 71 milijun eura kredita kod Europske investicijske banke. Dakle, ako pogledamo
podatke koji ja sam vidio na stranicama grada, na materijalima koji su dostupni za sjednicu gradskog vijeća, da se radi o kreditu sa rokom otplate do 25 godina i počekom od 5 godina. Kamatna stopa je oko 3,5%, dakle tromjesečni ribor, Euribor plus nekakva marža. Što u ovim uvjetima, čujte, vidio sam tu, čak su i gradski vijećnici tu intervenirali. Neki su rekli, ok, dobro, to toliko se zadužuje i država. Neki su rekli, ne, to je previše, mogli smo mi da, kod domaćih banaka dobiti nižu kamatnu stopu. Čujte, za tu nekakvu detaljniju ocjenu trebalo bi imati uvid baš u ugovor o kreditiranju. Ja ne vidim razloga zašto, nakon što gradonačelnik i gradsko vijeće realiziraju taj dogovor, odnosno nakon što se postigne dogovor, a vidimo na zadnjoj sjednici vijeća da su oni to izglasali, zašto se taj ugovor ne bi mogao objaviti recimo na web stranicama grada. Mislim da bi to bilo puno transparentnije i ne vidim nikakav razlog da se to ne učini. Čujte, dakle, priča o isplativosti ovog zaduženja. Dakle, uvjeti kreditiranja, oni nisu loši, to mislim tu se tako uz neke sitne detalje koje eventualno možemo razgovarati, uvjeti kreditiranja su dobri. Međutim, uspješnost ili kako bismo rekli, smislenost ovog ovdje posla, ona će ovisiti o tome kako će se taj novac potrošiti. Mm-hmm. Prema tome, jedan dio priče po meni, manje zanimljiv je, aha, evo, dobro, je li mogla kamata biti možda 0,5% manja i je li rok otplate mogao biti malo drugačiji ili je li je to morao biti Europska investicijska banka ili neka druga financijska institucija. Ono što je puno interesantnije je da se realiziraju projekti koji su predviđeni tim kreditom. Tamo je nabrojeno nekih 25 projekata, što mislim je svakako za pozdraviti, i od kojih je najveći dakle Žnjan, projekt Žnjan sa 22 miliona od tih 71, 22 miliona eura je, se odnosi na Žnjan. Kad smo ih spomenuli, onda je Tehnološki park Dračevac nekih 6,5 miliona, koliko sam vidio, imamo 5 novih vrtića i imamo 3 nove sportske dvorane, dakle Mertojak, Pujanke, Sučidar, ostalo su nadogradnje osnovnih škola. Kad bi se u roku realizacija počinje već ove godine nekih od tih projekata, kako je gradonačelnik najavio, međutim, kad bi se u nekakvom razumnom roku ti projekti zaista realizirali, prije svega ili iznad svih Žnjan, onda je definitivno to zaduživanje imalo smisla. Mm-hmm. Definitivno. Prema tome, idemo što prije sa realizacijom, sa svom projektnom dokumentacijom i sa, mislim, stvarnim radovima na tim projektima. Tada će to zaduživanje imati smisla. Direktorica turističke zajednice općine Šolta izvještava nas o dosadašnjem broju posjetitelja i noćenja, zatim i o održanom međunarodnom šahovskom natjecanju. Dobar dan, pozdravljam vas sve sa otoka Šolte, sve vaše slušatelje. Evo, trenutno prema nekakvim statistikama broj noćenja, ako ćemo gledati od početka godine do danas, je otprilike oko 46.000 noćenja. Dolazaka je oko 4.300 usporedno sa prošlom godinom. To je nekakav manji neznatan iznos. Znači, ako govorimo o noćenjima, to je nekakvih 500-tinjak noćenja manje i dolazaka oko 300-tinjak ljudi manje. Tako da, evo, što se tiče sezone, sve je kako treba biti. Pretpostavljamo da će sada sve više i više ljudi dolaziti na otok, tako da će godišnji izvještaj za čitavu sezonu, mislim, biti veći nego ovih godina prije. Evo, da, održano je natjecanje, to je bio međunarodni šahovski turnir od 27.6. do 5.7. održan je u Grohocama. To je bio 6. otvoreni međunarodni šahovski turnir na Šolti. On se održava, znači, turnir od 2017. godine i to je u biti najveće sportsko natjecanje koje Šolta trenutno ima. Nastupilo je
105 šahistica i šahista iz 23 zemlje. Imali smo tu igrače iz Amerike, Indije, Kuvajta, Mongolije. Imali smo i 42 djece. U tih 42 djece istaknula bi da je 18 šahistica. Ukupno je tu bilo 250 gosti, ostvarene preko 2500 noćenja u predsezoni. Turnir je i zamišljen kao nekakav spoj sporta i turizma. Do godine već imam u najavi da bi mogli organizirati uz ovaj međunarodni šahovski turnir i dječji međunarodni šahovski turnir. Pobjednik ovog šahovskog turnira je bio Splićanin Mladen Zelić, 8 bodova iz 9 partija i osvojio nagradu od 2000 eura. Vrijeme za kulturu. Dioklecijanovim gradom rasplesat će se muze, umjetnost će zavladati narednih mjesec dana gradskim kantunima, pjacama, kaletama, Merijanom pa sve do Vrlike i nazad. Započinje dakle 69. Splitsko ljeto. Povod za razgovore ugodne, pod suncem neugodnim, u grotlu splitske kulture Kultom Peristilu s intendantom HNK Split Vickom Bilančićem. Što možemo očekivati od Toske na Peristilu? Evo, nakon mjeseci planiranja, usklađivanja, stavljanja nekog definiranog već programa u okvir financijski koji možemo podnijeti ovo ljeto, došli smo uistinu do jednog beskompromisnog, bogatog programa, programa koji ne podilazi nikome, programa koji se pozicionira Splitsko ljeto kao festival izvrsnosti, festival visoke kulture, festival bogatih i jakih produkcija, primarno baletnih i opernih. Uz to imamo naravno i našu obaveznu dramsku produkciju koja ide u jednom smjeru komedije, mislili smo da je to bilo najprikladnije za ovo ljeto, da na taj način privučemo i gledatelju u jedan novi prostor Plinare. Počinjemo sa Toskom. Toska je, što reći, velebni naslov, naslov koji svako bi htio imati na repertoaru osim financijskih direktora, jer iziskuje značajne dopune. I glavobolje intendanto. Da, iziskuje značajne dopune u orkestru, međutim to je naslov koji privlači. Mi imamo 3 izvedbe, u početku smo planirali 6, pa je bilo neće se prodati, to će se prodati, to je iziskivalo neke financijske rizike. Evo, iskreno sad mi je žao da nemamo 6, ove 3, prva je otišla već odavno, druge 2, samo zadnji par karata, zadnji što sam jutros gledao je ostao, tako da eto, Toska je rasprodana na Peristilu i mislim da smo već postigli velike rezultate. Danas će gledatelji HRT-a moći pogledati snimku tradicionalno, uživo s Peristila, uživo javljanje, to je centralni kulturni događaj u izvedbenim umjetnostima u Hrvatskoj, 14.7. 69 puta već otvaranje Splitskog ljeta i to se zove u stvari nematerijalna kulturna baština koju mislimo njegovati i dalje. Ove godine, evo, malo se držim opere, nekako sam tu na domaćem terenu, vidim Tosku, Puccini je rasprada, nema Verdija. Da, ove godine bez Verdija, Verdi je godinama simbol Splitskog ljeta i Splitskog kazališta, mi imamo namjeru malo proširiti repertoar i nekim drugim skladateljima, a dogodilo se da jednostavno financijski okvir nije dozvoljavao da idemo i sa Aidom, to jest mi smo mogli smanjiti još jednu izvedbu Toske, ponovno cijeli ansambl Diza da proba i radi Aidu da bi imali 2 izvedbe i značajno veće troškove. Odlučili smo se da za više izvedbi Toske, odlučili smo se da više ljudi pogleda same predstave, tako ćemo umjesto toga igrati Eru 2 puta na Benama, što nam je jedan novi prostor, što nam se činilo interesantno u kontekstu Splitskog ljeta, da uvijek otvara nekakve nove poglede, nove diskurse, da se igramo sa tim prostorima, da vidimo što se tu događa i onda imamo našu publiku koja se ponovno vraća i želi to vidjeti i imamo u opernom dijelu taj gala koncert u galeriji Meštrović. U tom velebnom prostoru ćemo pokušati dosegnuti one same vrhunce opernih komada kroz taj gala koncert i evo, koliko vidim, sve jako dobro, karte idu i ono, jako smo zadovoljni. Oero se već dobro prodaje, iako je daleko napred. U gala koncertu vidim već dosta mjesta je zauzeto, tako da izgleda smo pogodili sa repertoarom, a tek smo počeli, zadovoljni smo, idemo dalje. Kada govorimo o repertoaru, tu treba spomenuti i veliki angažman svake godine, pa i ovog Splitskog ljeta, baletnog ansambla. Svakako, naš baletni ansambl vrijedno radi, on je sada na neki način ispražen zbog novog zakona o kazalištu, nama je 8-9 baletana išlo u mirovinu, međutim mi smo u isto vrijeme raspisali međunarodnu audiciju,
preko 500 ljudi se javilo, oko 120, 130 ih je pozvano u Split, 23.7. će biti audicija, mi ćemo raditi popunu sa najboljim mogućim nama dostupnim baletnim umjetnicima. Isto tako očekujemo ovo ljeto tri čak nova naslova, Doru i Slavu, koja je po simfoniji, veličanstvenoj simfoniji Dore Pejačević, inspirirano Slavom Raškaj. Isto tako, kako je to kratka simfonija od 45 minuta, dodali smo dva kratka baleta, napravili smo natječaj među našim ansamblom i shvatili smo da imamo dva sjajna, talentirana koreografa koji su napravili dva kratka baleta, Arisa i Aaron Kok. Aaron Kok radi balet koji je duhovit, koji se bazira malo na zadnjoj večeri za Rozu koja umire i svi se tuku oko nje, ne bili se dokopali dijela nasljedstva, tu se javlja ta ljudska gramzljivost, ta ljudska pripadanje i tako dalje. I baš jedan dobar duhovit balet, inspirirao malo i obitelj Adams, a Arisa se odlučila za jedan melankonični balet o međuljudskim odnosima i tako dalje. Sve će se to dovesti u jedan triptih na Benama 21.7. već za 7 dana je sljedeća premijera. Naravno, kad smo spomenuli operni ansambl, kad smo spomenuli balet, red je da spomenemo i dramu. Drama također ima posebno mjesto na svakom splitskom ljetu i možda su čak od drame i velika očekivanja. Od drame su najveće očekivanja. Pogotovo što intendant dolazi iz drame. Apsolutno. Drama je već čitav niz godina, već 5-6 godina osvaja sve bitne, relevantne nagrade. Prvo u Hrvatskoj, sada je krenula i u nekakvu manju regionalnu ekspanziju. Mi imamo Bez pet kvadrata, to je predstava koja je gostovala širom Hrvatske u razmjeni KHNK. Sva kazališta nacionalna su htjela upravo to je koma da dođemo. S druge strane imamo U male uša đava i Tihu noć, predstave koje se rasprodaju čim stavimo na repertoar. Imamo čitav niz nagrađivanih i kolega glumaca i drugih umjetnika koji su djelovali u drami, ali i samih predstava. Bez pet kvadrata je najbolja predstava ove godine u Hrvatskoj. Tako da drama ide pod vodstvom Ivana Plazibata, ja se nadam, u jednu regionalnu ekspanziju, u regionalnu vidljivost. Za ovu godinu smo se odlučili za gostioničarku Mirandolinu, to jest prilagodbu nje od Turinija, umjesto od Gordonje od Turinija, pa će je dalje glumci prilagođavati. Koliko čujem, dosta je veselo na provama. Nazvali smo je Gazdarica, sukladno ovome što se događa oko nas, ovim jastucima, Airbnb-ima i minjanjima lancuna i usisavanjima. Stavljamo tu jednu Gazdaricu u centar pažnje, stavljamo taj novac, te ramsteke, te bifteke, to piće i da vidimo što se događa. Imamo fenomenalan tim glumaca sa Mijom Jurišićem, sa Perom Meranovićem, sa Donatom Zekom, sa Petrom koja je dobila Juditu prošle godine za Lizistratu, tako da tu za kraj ljeta očekujemo, evo, predvidjeli smo 5 izvedbi, nadamo se da se i to neće rasprodati jer očekujemo Urnebesnu komediju. Mislim, nadamo se da će se i to rasprodati, ali da će stići svi pogledati što to žele. Kada govorimo o repertuaru, što splitskog ljeta, što repertuaru koji ide na sezonu, od kojega su velika očekivanja, sigurno da repertoar ne ide tek tako jednostavno i da on treba pogonsko sredstva, to su materijalna sredstva. Koliko je zapravo u ovom trenutku važno, koliko, evo, bit ću iskren, koliko možete računati u zgradu, sve ostalo, i na samo ministarstvo i odnos sa ministarstvom? Odnos sa Ministarstvom kulture je dobar, ne postoje nikakve nedoumice, trzavice. Ministarstvo kulture je otvorilo projekt koji se zove Konzorcij hrvatskih nacionalnih kazališta. Kroz taj projekt mi gostujemo u svim nacionalnim kazalištima 8 puta. Oni dolaze kod nas 8 puta. Sada imamo predstavu Dekadens koja dolazi tu u sklopu toga projekta. Radi se o jednom fenomenalnom, možda najbolje predstavi u zadnje 2 godine. Međutim, ono što je ključno za nas, a to je odnos sa gradom Splitom. Ne znam, kad sam se kandidirao za ovu funkciju, svi su mi govorili pa nemoj naš štat, pa tamo će te, pa će ti tražiti ovo, tražiti ono, nećeš moći raditi. I u samoj pripremi ja nikoga iz poglavarstva grada Splita nisam poznavao, ok, poznavao sam do gradonačelnika, ali nismo se bavili kazalištem nikad. Ja sam izabran kao intendant, odnos je fenomenalan, ja od njih nemam niti jedan zahtjev, niti u kadrovskom smislu, niti u programskom smislu. Isključivo se komunikacija radi o formalno-pravnim stvarima, o financijskim stvarima. Osjećam punu podršku grada i to je ono što je najbitnije. Iskreno se nadam da će svaki intendant u Hrvatskoj imati ovakvu podršku grada kako ja imam u ovom trenutku i nadam se da će ona takva i ostati. To je odlično za čut. Koga večeras očekujemo iz ministarstva ovdje? Koliko znam, dolazi ministrica kulture,
Nažalost, predsjednik nije mogao doći, dolazi predstavnik Orsan Miljenić i čitav niz drugih državnog vrha. Pred nama je 69. splitsko ljeto, puno prekrasnih iznenađenja, predivnih predstava i uzbuđenja. Što od Peristila pa preko Bena sve do Vrlike i nazad. Budite u splitsko ljeto, hvala vam lijepo puno. Hvala lijepa i pozdrav svim gledateljima TV Jadrana. Poštovani gledatelji, bilo je to sa u vijestima, gledajte nas od ponedjeljka. Do tada, lijep pozdrav i do gledanja. Na Jadranu prevladavalo većinom sunčano, umjeren sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Tijekom dana izmjerene su najviše dnevne temperature. Split 34, Kaštela 34, Makarska 33, Metković 37, Imotski 34, Omiš 34, Hvar 32, Supetar 35, Vis 32, Trogir 34, Sin 34, Vrgoras 33, Zagreb 29. Prognoza za sutra. Sunčano i vruće, duž obale će puhati umjeren sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura je između 31 i 35 celzivi stupnje. Prognoza za sljedeća tri dana. I dalje pretežno sunčano, temperature će biti u porastu. Moguća poneka naoblaka tijekom vikenda koja se neće zadržavati. Očekivane temperature zraka u subotu jutarnja 24, dnevna 34, u nedjelju jutarnja 25, dnevna 36, dok će u ponedjeljak jutarnja biti 25, a dnevna 38 celzijevi stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Sunčano i vruće, uglavnom stabilno. Vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu će popodne puhati do umjeren jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Temperature zraka u porastu. Hajduk u subotu u 20 sati na Maksimiru otvara novu sezonu utakmicom protiv Dinama. Utakmicu je najavio Hajdukov trener Ivan Leko, koji će protiv Dinama moći računati na svojih 5 novih igrača.